Ovih će dana Vodnjan ponovno postati središte kulturnog bogatstva i raznolikosti i to zahvaljujući Međunarodnom festivalu folklora Leron. U svom 22. izdanju ovaj jedinstveni festival koji njeguje tradicije i običaje različitih naroda donosi bogati trodnevni program prepun plesa, glazbe i folklora. Ovogodišnje izdanje festivala započinje u četvrtak nastupom folklorne skupine zajednice Talijana, Galižana i Vodnjana i grupe iz Udina, te predavanjem Vidoslava Bagura, Darija Marušića i Valtera Kollea. Središnji događaj je mimohod svih sudionika koji će se održati u petak navečer. Ulice Vodnjana preplavit će ritmovi tradicionalnih instrumenata, dok će plesne grupe izvoditi kratke plesne točke predstavljajući kulturu i tradiciju svojih zemalja. Petak program počinje u 8 na večer, kad defiliraju sve grupe duž cijele, znači glavne ulice do trga. U 21 sat je svečano otvorenje festivala gdje će nastupiti, znači, lokalne grupe. Osim bogatog folklornog programa, Leron nudi priliku za dublje razumijevanje etnologije i muzikologije kroz okrugle stolove s uglednim stručnjacima. U subotu počinjemo odmah ujutro, u 10 ujutro, znači, sve grupe bit će primljene kod gradonačelnika, prije, znači, će biti u gradskoj palači, nakon toga u 11 sati imamo okrugli stol na temu odjevanje nošnja. Poslije toga, znači, u 19 imamo svečanu misu, znači, za sve folkloraše. Nakon mise svaka grupa će imati svoj štand gdje će moći se predstaviti sa svojim lokalnim stvarima, znači gastronomskim i ne. I u 21 počinje, znači, druga večer gdje će biti prisutne sve grupe koje se natječu na ovom Leronu. U organizaciji zajednice Talijana Vodnjani i Talijanske unije, Leron je već više od 20 mjesto susreta i razmjene kultura i promovira poruke mira, prijateljstva i bratstva, ističe vodnjanski gradonačelnik Edi Pastrovikio. Tako jedan festival, evo, Vodnjan je stvarno zahvalan trudu svima koji su se ovih 22, odnosno 24 godine dali svoje vrijeme i znanje da bi se takav jedan festival uopće stvorio, a kamoli održao toliki niz godina. Tako da, evo, veliko hvala talijanskoj zajednici Vodnjana, Istarskoj županiji, Unione Italijana, a i svi ostali koji su se tokom ovih 24 godine uključili da bi dali svoj suport kako financijski, pa tako i vremenski, odnosno sa svojim znanjem i iskustvom. Svakako je iznimno bitna manifestacija za cijelu našu zajednicu, ali šire, naravno, za grad Vodnjan, Dinjano, za cijelu Istarsku županiju, Republika Hrvatska, čak bi rekao, iz razloga što tu imamo sudjelovanje grupa iz svih krajeva Europe, znači pričamo o Italiji, Španjolskoj, Republici Češkoj, tako da, evo, iz tog razloga imamo sigurno jedan bitan doprinos cijeloj manifestaciji koju praktički u suradnji sa gradom Vodnjanu, Dinjano, Talijanska unija u cijelosti podržava, zahvaljujući, evo, koristim priliku, potpori Republike Italije, Republike Hrvatske, Istarske županije. Vodnjan će narednih nekoliko dana biti pravo malo multikulturalno središte. Mjesto gdje se slavi raznolikost i njeguje tradicija. Kao i svake godine, festival će završiti svečanom dodjelom nagrada u subotu.